Srce mi je pustinja, ljubav je presušila. Antonija, ti si pisala pjesme za mnoga poznata imena, ali tvoju karijeru definitivno je bilježila suradnja s Tošom Proeskim. A to si zaista dobro rekla. Moram ga spomenuti zato što je on zaista meni na neki način najviše vjerovao na samim početcima kad sam ja tek počela. Kakav je Toša bio privatno? Pa nije ništa glumio, bio točno onakav kako ga vidite. Onako nasmijan, uvijek veseo, ali prvenstveno jednostavan, skroman i iskren čovjek. Bože, meni tako malo treba. Bože, brani od zla, isto jedan veliki hit koji si napisala za Tošu Proeskog. Kako je ta pjesma nastala? Koja je njena priča? Bliski ljudi moji su izgubili oca obitelji, mladog čovjeka, u razminiravanju Hrvatske. Ostali su mlada žena i dvoje male djece i jednostavno mi je došla cijela ta pjesma. Evo. Da bi netko napisao toliko pjesama, onda mora i puno tih emocija u stvari proživjeti, pretpostavljam. Točno, da. To mi je najbolje jednom rekla Maja Šuput. Veli, hvala Bogu na tim tvojim patnjama, veli, jer inače ne bi imali pjesama. To mi je bilo najjače kad je rekla. Jel ti nekad bilo žao za neku pjesmu koju si dala nekom kolegi, pjevaču, pjevačici, što ju nisi ti otpjevala? Da će nam Bog. Za Ninu Badrić. Kad smo imali demo, Branimir Mihaljević mi je rekao, pa daj to ti otpjevaj. A ja sam ono rekao, pa šta ja znam. Poslije sam ono, kad sam vidjela kako je super zapravo pjesma ispala i kako je zaživjela, možda malo, ali vjeruj mi da uvijek mi je draže kada tako stvarno prekrasni naši pjevači i sa takvim lijepim glasovima otpjevaju, to me jako ispunjava. Je li istina da si kao djevojčica bila jako zapravo onako povučena, nisi se voljela previše eksponirati, a onda si završila kao pjevačica, autorica, čak i glumica? Nisam sada ono priželjkivala da budem sada eksponirana ili u novinama, na televiziji, ne. Vidio me na nekom festivalu gdje sam ja kao bila autor, iza Sandi me vidio, pa mi je rekao, znaš, ti bi trebala pjevati. Ili, poveži si lice sa tim stihovima, nekad te ljudi će te zapamtiti bolje. I tako, bio je u pravu. Znači, Santi Cenov je dijelom kriv za tvoju pjevačku karijeru. Pa, dao mi je, rekla bih, riječ ohrabrenja, odnosno ono da kao pa možeš, pa trebaš. Tvoji korijeni su u stvari iz Bosne i Hercegovine, je li tako? Da, moj majka i otac su zapravo rođeni u Prisoju, kod Tomislavgrada, tamo između Tomislavgrada i Livna, malo selce. Bez tata si ostala u ranim 20-ima, jel da, tako? Da. Koliko je to utjecalo na tebe? Jesi li u pisanju pjesama pronalazila utjehu? Znaš, ono, nisi sad ni dijete, a nisi još ni 100% posložena osoba i računaš, dogodi se preko noći tako nešto i snalaziš se u tom trenutku, ali nema druge, takav je život. Jako puno nekih emocija koje sam možda imala u sebi, imala sam način da ih preselim na papir. Jesi li neku svoju pjesmu posvetila ocu? A jesam. Dosta njih, ne jednu. Koje? Neke, ha, ima ih. Anđele. Ja uvijek kažem, ja imam oca, samo je s druge strane. Jednom kada ti se meni vrati, kada prođe sve i kada shvatiš. Pisala si za Zdravka Čolića, ono malo sreće, što ti dadoh, kakav je Zdravko kao suradnik? Jednostavan čovjek koji je veliki umjetnik, ono, izvanredan pjevač. Je li se događalo nekad da je neki pjevač, pjevačica odbio neku pjesmu? Možda se nisu pronašli, gazde nisu skužili što ti dadoh. Ne znam, Marko je htio promijeniti glazbu. Ali ono, nije ta pjesma zapravo bila ni za njih, tu je u pravu. Svaku noć, djevojačko večer, vino na, kao voda teče. Dosta si pisala i za Maju Šuput. Uh-huh. Djevojačko večer si joj napisala, Dvije lude. Trebalo bi biti Djevojačka večer, ali evo, bolje zvuči kao dok se pjeva.
Pisali smo nešto, Branimir i ja u studiju, ono, nešto pop, nešto zahtjevno. I sad smo se mučili oko toga, mučili, ono, joj, Branimir, daj, ajmo nešto, ono, svaku noć, djevačko, večer. I ono, da, stvarno, ajmo to. I tak je došlo do te pjesme i stvarno je super. A od koje svoje pjesme ste najviše zaradila? Jedna od vodećih u tome su bile Milion poljubaca. Mm-hmm. Milion poljubaca za milion... Eto vidiš, moraš pisati sa milijun, trilijun. Milijun je tvojih poljubaca malo, da bi cijeli život trajalo. E da mi je živje samo jedan dan, poljubcima tvojim obasjan. Hvala ti što si bila naša gošća. Molim, drugi put.